Chavín de Huántar, smješten visoko u Andama u Peruu, oko 250 km sjeverno od Lime, bio je ceremonijalno središte čavinske civilizacije, jedna od najranijih velikih kultura u obje Amerike. Ono po čemu je Chavín de Huántar poznat je sofisticirana kamena arhitektura, masivni hramovi, ukopani trgovi i tajanstvene podzemne galerije koji danas fasciniraju arheologe. Istraživači vjeruju da je to mjesto služilo kao glavno vjersko središte hodočašća, privlačeći ljude iz mnogih regija drevnog Perua da sudjeluju u ritualima, ceremonijama i duhovnoj transformaciji. I to je fokus ovog videa. Chavín de Huántar, mjesto za koji mnogi vjeruju da je bilo posvećeno transformaciji ljudske duše. Chavín de Huántar bilo je ceremonijalno središte čavinske civilizacije, jedne od najranijih velikih kultura u obje Amerike. Okružen surovim planinskim krajolicima, nalazište se nalazi na nadmorskoj visini od otprilike 3180 metara u dolini rijeke Mosna. Smješteno je između dva glavna peruanska planinska lanca, Cordillera Blanca i Cordillera Negra. Graditelji Chavína pažljivo su smjestili kompleks blizu raskrižja rijeka, lokacije koja je možda imala i duhovni i praktički značaj za trgovačke i putne rute. Arheolozi su na tom mjestu otkrili materijale iz udaljenih regija, što sugerira da su ljudi tamo putovali iz cijelog drevnog Perua. Surovo okruženje oblikovalo je i samu arhitekturu. Obilne kiše i strm teren naveli su čavinske inženjere da izgrade sofisticirane podzemne kamene odvodne kanale ispod hramskog kompleksa, pomažući u sprečavanju poplava i strukturnog urušavanja. Lokalitet je postao toliko utjecajan da su neki arheolozi kulturu Chavín nazivali majkom anskih kultura. Ali ono što Chavín čini uistinu fascinantnim je način na koji se njegova arhitektura i vjerski običaji stapaju u sustav osmišljen da transformira ljudsku svijest. Kompleks sadrži labirint podzemnih galerija, uskih komora i odjekujućih prolaza. U kombinaciji s hidrauličkim kanalima koji su proizvodili zvukove urlika tijekom oluja ili rituala, hram je mogao stvoriti snažne akustičke efekte sposobne duboko utjecati na osjetila. Arheolozi su također otkrili obredna glazbala izrađena od školjki morskih puževa, često opisanih kao drevni rogovi nalik limenim puhačkim instrumentima, koja su možda dodatno pojačavala dojmljivu atmosferu. Ako uzmemo u obzir arhitekturu, zvuk, tamu i rituale koji su se odvijali u Chavínu, možemo pretpostaviti da je Chavín osmišljen kao okruženje za senzornu manipulaciju i duhovnu inicijaciju. Istraživači također vjeruju da su sve te psihoaktivne biljke igrale važnu ulogu u tim ceremonijama, uključujući pripravke napravljene od kaktusa San Pedro. U kombinaciji s imerzivnom arhitekturom hrama, takvi rituali mogli su pretvoriti Chavín u mjesto duboke psihološke i duhovne transformacije, putovanje u najdublje slojeve ljudskog uma i duše. Kako je izgledao hram? Istraživači često opisuju Chavín de Huántar kao orkestrirani senzorni sustav. Podzemne galerije bile su uske, mračne, vijugave i akustički neobične. Te su karakteristike stvarale snažan osjećaj prostorne dezorijentacije. Čini se da je hram namjerno dizajniran na takav način kako bi odvojio inicijate od obične stvarnosti i uronio ih u promijenjeno psihološko stanje. Jedno od najznačajnijih otkrića u Chavínu je njegova sofisticirana upotreba zvuka. Kameni kanali ispod hrama nosili su jurišnu vodu sposobnu za stvaranje urličnih zvukova, rezonantnih vibracija i niskofrekventnih odjeka kroz hodnike. Neki arheolozi vjeruju da su ti zvukovi trebali nalikovati rici jaguara ili nekog drugog nadnaravnog bića, pojačavajući mističnu atmosferu rituala. Unutar galerija sunčeva svjetlost jedva je ulazila. Osvjetljenje je vjerojatno dolazilo samo od baklji ili malih otvora u kamenu, uzrokujući da sjene trepere preko uklesanih lica i reljefa na uznemirujuće načine. Također treba spomenuti i Lanzonovu komoru, koja je bila posebno dizajnirana za otkrivenje svete slike iznenada nakon dugog putovanja kroz tamu. Raspored hrama također sugerira da nisu svi iskusili iste rituale. Arheolozi vjeruju da su svećenici i elite pažljivo kontrolirali pristup različitim dijelovima kompleksa. Inicijati su možda napredovali kroz više ceremonijalnih faza, dok je samo sveto znanje bilo namjerno ograničeno. Jedna teorija sugerira da su pod kombiniranim utjecajem arhitekture hrama, manipulacije zvukom, tame i svetih biljnih pripravaka inicijati pokušavali uskladiti svoje umove i tijela s frekvencijama samog hrama, pretvarajući Chavín u mjesto ne samo rituala, već i dubokog psihološkog i duhovnog iskustva. Pa kako je taj ritual zapravo izgledao?
Trodjelni antski kozmos jedan je od središnjih okvira koje znanstvenici koriste za tumačenje Chavin de Huantara i kasnijih antskih religija. Prema ovom svjetonazoru, svemir je bio podijeljen u 3 međusobno povezana područja. Hanan Pacha, gornji ili nebeski svijet, Kai Pacha, zemaljski ljudski svijet, i Uku Pacha, unutarnji svijet ili podzemlje. Zajedno, ove 3 razine simbolizirale su život, smrt i transcendenciju. Arheolozi vjeruju da je ceremonijalno putovanje počinjalo na kružnom trgu, otvorenom središnjem području hramskog kompleksa koji predstavlja Kai Pachu, svijet običnog ljudskog postojanja. Smatra se da su inicijati tijekom ove faze rituala možda konzumirali vačumu, poznatu kao i kaktus San Pedro. Vačuma je enteogen na bazi meskalina koji se tradicionalno povezuje s proširenom percepcijom i promijenjenim stanjima svijesti. Mnogi istraživači vjeruju da je sama arhitektura Chavina posebno dizajnirana kako bi pojačala psihološke učinke takvih iskustava. U tom kontekstu jedna od najpoznatijih rezbarija na tom mjestu postaje posebno značajna. Stela nosioca kaktusa, koja prikazuje božanstvo koje drži kaktus San Pedro kao sveti dar čovečanstvu. Vjeruje se da su inicijati sa središnjeg trga spuštali kroz tamnije prolaze hrama u podzemne labirinte ispod građevine. Prelazak iz dnevnog svjetla u tamu simbolizirao je silazak u Uku Pachu, područje povezano sa smrću, transformacijom i raspadom identiteta. Dok su prolazili kroz uske tunele, inicijati bi nailazili na kapanje vode, odjekujuće komore i jezive zvukove pututoa, ceremonijalnih truba napravljenih od školjki. U kombinaciji sa tamom i senzornom dezorijentacijom, ovi zvukovi mogli su igrati središnju ulogu u ritualnom iskustvu. Čini se da je sam zvuk korišten kao tehnologija transformacije. Pututu nije bio samo glazbeni instrument, već vjerojatno ritualni uređaj namijenjen otvaranju komunikacije između svjetova. Neki arheolozi vjeruju da su frekvencije koje proizvode trube namjerno usklađene s akustičnim svojstvima arhitekture hrama, stvarajući vibracije sposobne duboko utjecati na percepciju i emocionalno stanje. U kombinaciji s učincima San Pedra, zvuk pututua i tama podzemnih galerija mogli su izazvati duboka vizionarska iskustva. Iskustva povezana s dezorijentacijom, raspadanjem ega, susretima s duhovnim bićima i simboličnim ponovnim rođenjem. Kako su se inicijati približavali izlazu iz labirinta, nailazili su na naizmjenično crno i bijelo kamenje ugrađeno u arhitekturu. Prema nekim tumačenjima, ovaj kontrast predstavljao je kozmički kod. Crno kamenje simboliziralo je Uku Pachu, carstvo tame i transformacije, dok je bijelo kamenje predstavljalo Hanan Pachu, carstvo duhovnog prosvjetljenja i više svijesti. Nakon prolaska kroz tamu, kaos i simboličnu smrt identiteta, inicijati su izlazili na gornje terase hrama okrenuti prema sunčevoj svjetlosti. To je predstavljalo ulazak u Hanan Pachu, nebesko carstvo prosvjetljenja i transcendencije. Neki istraživači smatraju da su u toj završnoj fazi inicijati možda koristili vilku, psihoaktivni pripravak za ušmrkavanje napravljen od sjemenki stabla Anadenantera colubrina. Vilka sadrži snažne psihoaktivne spojeve povezane s intenzivnim vizionarskim stanjima, gubitkom tjelesne orijentacije, susretima s entitetima i iskustvima transformacije životinja. Sama kečuanska riječ vilka nosi značenje poput svetog, posvećenog ili povezanog sa suncem, što sugerira da se tvar možda smatrala posrednikom između ljudskog svijeta i kozmosa. U ovoj fazi rituala inicijat je simbolično izronio u prosvjetljenje, otkrivenje i kozmičku integraciju. Cijelo ceremonijalno putovanje predstavljalo je prijelaz iz smrti u ponovno rođenje, iz običnog identiteta u duhovnu transformaciju. Chavin je bio više od hrama. Bilo je to mjesto gdje su inicijati tražili kontakt s višim razinama postojanja. Spoj arhitekture, zvuka, tame, rituala i svetih biljnih lijekova stvorio je okruženje kakvo ne možemo naći gotovo nigdje drugdje u drevnom svijetu. I to je ono što je fascinantno kod Chavina. Ideja da se iza vidljivog svijeta krije druga stvarnost, ona koja je inače skrivena od ljudske percepcije. Stvarnost koja bi mogla postati dostupna samo kada bi se sama svijest promijenila kroz zvuk, ritual, okolinu i unutarnju transformaciju. Promijenjena stanja svijesti, susreti s drugim entitetima, gubitak ega i osjećaj postajanja čiste svijesti teme su koje danas zaokupljaju ljudsku maštu. Upravo zato priča o Chavinu nije samo priča o drevnoj civilizaciji, već i o vječnoj ljudskoj potrazi za dubljim razumijevanjem sebe, svijeta i onog što se možda nalazi izvan granica svakodnevnog iskustva. Zato Chavin i danas ostaje više od arheološkog nalazišta. Živa priča koja nas podsjeća koliko je ljudsko iskustvo duboko i tajanstveno.